Dame i gospodo, događanja vezana uz izbor Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika jesu i odgovor hrvatskim građanima zašto imaju niske plaće i visoke cijene života. Hrvatskom naime ne upravljaju funkcionalne i profesionalne institucije koje predvode dostojne i čestite osobe, već Hrvatskom upravljaju kompromitirane, korumpirane i ucijenjene osobe. Objavljene poruke između Turudića i Josipe Rimac potvrđuju da se suci, čast izuzecima, imenuju na temelju trgovine i ucjena, a ne na temelju zakona i transparentnih kriterija. Hrvatska javnost sluša naklapanja o hrvatskom branitelju i domoljubu Ivanu Turudiću, što je jeftina demagogija i uvreda za desetke tisuća poštenih hrvatskih branitelja. Dakle, Turudić je pripadnik sudačke kaste koja hladnokrvno dopušta lihvarskim agencijama da oduzimaju domove i pljačkaju upravo hrvatske branitelje. Slučaj hrvatskog branitelja iz Šibenika, koji je zelenaški opljačkan od lihvarskih agencija, nekoliko puta sam isticala. Ta obitelj s četvero djece bila je izložena teroru lihvarske agencije B2 Kapital, koje je sud u Šibeniku protivno svim zakonima pomogao kako bi lihvari mogli opljačkati obitelj hrvatskog branitelja. Kako se to, dakle, utvrđuje domoljublje? Ne, domoljub definitivno nije onaj koji krši zakone, koji zlorabljuje svoj položaj kako bi nekom omogućio nepripadajuću korist i zaradu. Dakle, svatko tko razara pravni poredak Hrvatske te onemogućuje jednakost pred zakonom nije domoljub, već je protivnik Hrvatske. Turudići i drugi Turudići, koji dominiraju hrvatskim pravosuđem, jesu glavni krivci za stanje u Hrvatskoj. Oni su zlouporabom prava, na način da su moćnici uvijek u pravu, a obični građanin nikada nije u pravu, razorili pravni poredak u Hrvatskoj. Turudića tobože brane samozvani desničari, govoreći da je Turudić ukinuo presudu blaženom Alojzu Stepincu. Postavljam pitanje tim osobama. Što je trebao učiniti? Ponovno osuditi Stepinca. O čemu mi uopće pričamo? Andrej Plenković je jučer iznio taj argument. A podsjetit ću hrvatsku javnost da je upravo Plenkovićev HRT pozvao patrijarha Porfirija da na HRT-u iznosi laži o blaženome Alojzu Stepincu. Zar ti manipulatori doista misle da su hrvatski građani toliko kratke pameti? Nama se poručuje da Plenković i Milorad Pupovac preko Ivana Turudića štite hrvatske nacionalne vrijednosti. Doista smiješno. Argument koji je Plenković iznio o tobožnjem herojstvu Turudića, zato što je bio jedan od onih koji su donosili odluke o izručenju Mustača i Perkovića, jesu još jedna laž i apsurd. Nikada udbaši ne bi bili izručeni da se pitalo hrvatsko pravosuđe. Već je Hrvatska bila pritisnuta od Europske komisije da poštuje europski uhidbeni nalog. Dakle, Andrej Plenković, koji je odrastao u udbaškom okruženju, a sada ima za glavnog savjetnika udbaša Vladimira Šeksa, govori o borbi protiv udbe. Doista jadno i smiješno. Javlja se i zastupnik Domovinskog pokreta, koji također iznosi navodno herojstvo Turudića u slučaju udbaša Perkovića i Mustača. A taj zastupnik je 4 godine sjedio u sobi s Perkovićevim sinom Sašom i divio se udbaškom predsjedniku Josipoviću. Ove podatke iznosim jer je Hrvatska zarobljena od korumpiranih struktura. Jedni se nazivaju desnicom, a drugi se nazivaju ljevicom. A u svome djelovanju su isti. I jedina metoda njihovog djelovanja jest bogaćenje na račun hrvatskih građana i naravno zaštita njihovog lopovluka. Jer u objavljenim porukama između Turudića i Josipe Rimac vidimo način kako se u Hrvatskoj primjenjuju zakoni. To jest kako vladajuća kasta u Hrvatskoj međusobno trguje. Ali podsjećam da je ta Josipa Rimac bila trećerazredna razina. Gospođa je bila državna tajnica. Možemo li si zamisliti što bismo doznali kada bi se objavili SMS-ovi između Andreja Plenkovića i Gabriele Žalac? Ili između Zorana Milanovića i Slavka Linića? Pita li se itko zašto se poruke između Turudića i Rimac objavljuju nakon gotovo 4 godine? Potpuno je jasno da hrvatski građani nemaju ni pravosuđe, ni profesionalne medije. Jer ovaj slučaj dokazuje da se podaci objavljuju po potrebi pojedinog kriminalnog klana, a ne na temelju profesionalnog novinarskog pristupa. Isto tako vidimo kako bi Hrvatska bila oslobođena bolesne korupcije u kojoj se nalazi kada bi mediji radili profesionalno, a ne bili u stezi korupcionaških struktura.
Ovdje imam prijavu koja je USKOK-u podnesena 2013. godine. Naime, aktivist protiv korupcije tada je osobno vidio Ivana Turudića i Srećka Ferenčaka kako povjerljivo razgovaraju u zagrebačkom hotelu Palace. Ferenčak je tada bio glavni tajnik vladajućeg HNS-a te optuženik na sudu kojim je predsjedao upravo Turudić. Dakle, u svakoj iole uređenoj državi Turudić bi bio izbačen iz pravosuđa, ali bi se ispitala i možebitna kaznena odgovornost. Što je poduzeo tadašnji glavni državni odvjetnik Bajić? Ništa. Što je poduzela tadašnja Milanovićeva vlada? Ništa. Ovaj slučaj jest dokaz da nema razlike između takozvane desnice i takozvane ljevice. Oni imaju zajednički cilj, a on se zove kontrolirano pravosuđe koje ne radi po zakonu, već po nalogu. A Ivan Turudić je najpoznatiji predstavnik te kaste. Ali naravno, on nije jedini, jer u hrvatskom pravosuđu su na čelnim pozicijama dominantni upravo profili poput Turudića. Ovo što hrvatska javnost gleda ovih dana je loš mafijaški film. Dvije strane optužuju jedna drugu, ali sa argumentima koji dokazuju da su obje jednako krive. Sada Josipa Rimac optužuje USKOK da je od nje tražio da krivo svjedoči. Dakle, USKOK je tražio od Rimac da počini kazneno djelo. Postavljam pitanje, zašto nije tada podnijela kaznenu prijavu? Zašto je do sada šutjela? Svakome razumnom je jasno da vladajući moćnici imaju svoje pravosuđe, a da su hrvatski građani platforma koja financira i te moćnike i njihovo pravosuđe. Nakon svih javno objavljenih činjenica, Ivan Turudić mora biti odstranjen iz pravosuđa, a ukoliko bude imenovan za glavnog državnog odvjetnika, bit će to izravno i svjesno nanošenje štete hrvatskim građanima. Ivan Turudić je ucijenjena osoba, kao što je Andrej Plenković ucijenjen. Jer sam prijedlog da Turudić bude glavni državni odvjetnik dokazuje da Plenković vuče nerazumne poteze. Turudić nije malo kontroverzan, on je u potpunosti kompromitiran. Hrvatska će biti izvrgnuta sramoti ukoliko se Turudića imenuje. U uređenim državama sudac se miče iz sustava ukoliko se druži s odvjetnikom osumnjičenika. A kamoli s osumnjičenicima osobno? Pojedinci ovih dana također govore kako nije bilo reakcija kada su objavljene prepiske između pokojnog Ive Pukanića i tadašnjeg glavnog državnog odvjetnika Mladena Bajića. Upravo zato naglašavam, za mene nema dobrih lopova. Ne postoji lijevi i desni lopovluk. Zato se Hrvatska mora osloboditi i osoba kao što su Bajić, ali i osoba kao što je Turudić. Hrvatska ima na tisuće profesionalnih i moralnih pravnika koji mogu zamijeniti sadašnje dubiozne pravosudne strukture. Vladajuće nomenklature će naravno sve učiniti da ne dođe do promjena u pravosuđu, jer profesionalno i moralno pravosuđe bi neminovno dovelo do micanja velikog dijela današnje političke scene iz cjelokupnog javnog života. Jer primjena zakona na europski način značila bi i procesuirane ključnih osoba današnje Hrvatske. Od Plenkovića do Milanovića, od Miroslava Šeparovića do Marija Radića iz DP-a. Danas posebno upućujem poziv akademskoj zajednici da digne glas protiv razaranja Hrvatske koje se upravo odvija. Imenovati kompromitiranu osobu za državnog odvjetnika jest razaranje države i bezuman čin. Nemojte da vas iz akademske zajednice djeca i unuci pitaju što ste radili kada se Hrvatska uništavala putem korupcije i putem bezakonja. Dužni ste dignuti svoj glas protiv nepravde i privatizacije državnih institucija u korist ogrezlih lopovskih struktura. Dužni ste dignuti glas za dostojanstven život hrvatskih građana. Plaća sveučilišnog profesora u Hrvatskoj niža je od plaće spremačice u školama u Njemačkoj, dok su naše cijene više nego u toj Njemačkoj. A sve te anomalije jesu rezultat korupcije i zlouporaba koje se u Hrvatskoj događaju. Pozivam i zastupnike vladajuće većine da otkažu poslušnost svojim stranačkim šefovima i stave se na stranu zakona i hrvatskoga naroda, jer vaša djeca i vaš narod vam neće oprostiti sudjelovanje u ovoj sramoti i šteti koja će nastati imenovanjem Turudića. Zaključno, Hrvatska se voli radom i poštenjem, a ne parolama, zlouporabama
i lažima. Svatko tko krši zakone i nanosi štetu hrvatskim građanima nije domoljub, već je prevarant i protivnik i hrvatske države i hrvatskih građana. Hvala vam lijepa. Možete nam reći o policijski sastanak, je upravo u tijeku došao je gospodin Turudić isto na taj policijski sastanak. Vjerujete li da će on biti dovoljno ruku sutra za njegovo izglasavanje? Ovdje se ne radi o pitanju vjere. Ovdje se radi o svjesnom nanošenju štete hrvatskoj državi i hrvatskim građanima. Kada me pitate za vjeru i nadu, one umiru zadnje. Ali ovo što vladajuće strukture rade, zvali se oni sami sebe ljevicom ili desnicom, jest razlog zašto je iz Hrvatske, glavom bez obzira, pobjeglo pola milijuna hrvatskih građana. Nije bio razlog da su bili gladni kruha, nego nisu mogli podnijeti ovakve zlouporabe i ovoliku nepravdu. A kako se ona generira? Kroz korumpirano pravosuđe. Pravosuđe je u svakoj državi poput aorte u organizmu čovjeka. Ako nju začepite, čovjek umire. Nijedna država ne bi mogla izdržati ovakvu korupciju i blokadu pravosuđa kakvu Hrvatska danas podnosi. Očito smo jako bogata država i moramo zahvaliti hrvatskoj dijaspori koja neumorno ulaže i financira hrvatsku državu, ali mi smo dužni ovaj lopovluk zaustaviti i procesuirati sve one koji su ga vršili. To je naša sveta dužnost. Hoće li to raditi državni odvjetnici poput Bajića, Cvitana, Hrvoj Šipek ili Turudića? Naravno da neće. To su izdanci upravo tih struktura koje to provode. Jednom sam rekla i ponovit ću, mi nemamo državno odvjetništvo, mi imamo zaštitnike korupcije. Mi nemamo pravosuđe, mi imamo karikaturu od pravosuđa. A tko je to napravio? To su učinile vlade u zadnjih 20 godina. Svi oni imaju ime i prezime i morat će za to odgovarati.